Penzioneri večeras imaju prednost. Federalna vlada je utvrdila prijedlog zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju. Novi zakon predviđa trezorski sistem poslovanja. Postepeno se pooštravaju uslovi za ostvarenje prava na starosnu penziju. Cilj je i postepeno smanjiti broj invalidskih penzija sa 23 na 18%, istakao je resorni ministar. Imamo i zaštitu što se tiče samih mehanizma najnižih penzija. S tim što se garantuje te penzije će biti u visini penzije isplaćenih za decembar prošle godine uz predviđena i utvrđena povećanja. Zakon predviđa uvođenje bodovnog sistema umjesto postojećeg sistema koeficijenata. Koeficijenti su davno prevaziđeni i pokazali su se kao osnov za nepravilno računanje penzija, kaže Drljača. Za svaku godinu dana radnog staža sa uplaćenim doprinosima osiguranik stiče bodove proporcionalno uplaćenom. Jedan bod ako je plata bila ista kao prosječna plata, dva boda ako je plata bila duplo veća od prosječne plate i pola boda ako je iznosila pola od prosječne plate. U trenutku odlaska u penziju visina penzije utvrđuje se tako što se ukupan broj ostvarenih bodova množi sa vrijednosti općeg boda koji sada iznosi 13,6 maraka. Penzioneri još nisu vidjeli zakon iako im je vlada obećala poslati tekst prije usvajanja, pa ne znaju da li su njihovi zahtjevi ugrađeni. Traže da vlada još jednom sagleda vrijednost općeg boda. Ako ostane ovaj bod, opći bod, vrijednost 13,6, onda će trebati dva radnika sa prosječnom platom da rade za jednog penzionera sa prosječnom penzijom. Što znači dva radnika za jednog, a sad je 1,14 radnika na jednog penzionera. Znači sve to bi išlo na uštrb starih penzionera, što je za nas nedopustivo. Vlada je garantovala penzionerima uplate do 5. u mjesecu, kao i da neće biti smanjenja penzija zbog čega su penzioneri otkazali proteste. Preostali zahtjev penzionera je povećanje penzija za 10%, na čemu će se raditi naredne godine.